U ime stranke Most želim vam zahvaliti evo svima što ste došli na ovu press konferenciju. Problematika o kojoj danas želimo govoriti ne tiče se samo KBC-a Osijek, nego se tiče i cijele Hrvatske. I danas iz Osijeka želimo poslati jasnu i glasnu poruku KBC-u. Naime, radi se o tome da postoji uredba Vlade Republike Hrvatske iz srpnja o povećanju koeficijenata medicinskom osoblju, dakle medicinskim sestrama, koja u KBC-u Osijek nije implementirana. Danas jasno i glasno želimo reći da tražimo od KBC-a Osijek da implementira povećanje koeficijenta i time i povećanje plaća medicinskom osoblju. Izostanak odgovora Ministarstva zdravstva na zahtjev Osječkog mosta, gdje su oni tražili temeljem zakona o pravu na pristup informacijama, točnu informaciju o tome koji su to nazivi radnih mjesta na koje se odnosi dio spomenute uredbe o nazivima radnih mjesta, dakle koji su to poslovi gdje se obavlja specifična dijagnostika i terapija na koje se odnosi ova uredba, koji su to ljudi magistri i magistre sestrinstva koji taj posao obavljaju i zaslužuju koeficijent koji je već godinu dana na snazi. Dakle, naši magistri i magistre sestrinstva zaslužuju primiti plaću koja je propisana uredbom sa zakonskom snagom već godinu dana. Dakle, medicinske sestre koje imaju pravo na taj veći koeficijent, a samim time i veću plaću, dobiju ono što zaslužuju. Time će profitirati korisnici, dakle, sustava zdravstvene skrbi, i to je ono što će Most raditi i ovdje u Osijeku, a i diljem Hrvatske. Dakle, zdravstvo je jedan od bitnih aspekata naših života i sve ono što Most čini u političkom životu Republike Hrvatske, u Hrvatskom saboru, ali i u lokalnim sredinama je to da želimo Hrvatsku jednakih prilika za sve. Hrvatsku u kojoj svaki njeni građanin ima adekvatnu zdravstvenu zaštitu, a to je moguće jedino ako oni koji nam osiguravaju tu zdravstvenu zaštitu, a to su liječnici i medicinske sestre, budu zadovoljni. Mi imamo i sada nedostatak, evo, naš predsjednik Savjeta za zdravstvo je o tome govorio, na teritoriju cijele Republike Hrvatske, nedostatak liječnika i medicinskih sestara, a posebno ovdje u Slavoniji, Srijemu i Baranji. I sa deklaracijom koju smo predstavili, sa konkretnim politikama i sa konkretnim rješenjima i zahtjevima koje imamo od Vlade Republike Hrvatske. To ćemo nastaviti činiti i dalje i ovdje u gradu Osijeku, zahvaljujući našoj iznimno aktivnoj gradskoj organizaciji, ali i zahvaljujući svima nama koji diljem Hrvatske se borimo za bolji život naših građana. Hvala.